Traje javna rasprava o novom prijedlogu zakonskog rješenja za sprječavanje sukoba interesa. Lome se koplja oko toga je li povjerenstvo svedeno na razinu administrativnog ureda i zapravo eutanazirano ili mu je ostavljen okvir za daljnje djelovanje. U svjetlu svega toga jedna odluka samog povjerenstva otvara pitanja o tome kako možda stručnjaci koji tamo rade smatraju da se borba protiv korupcije i dalje može uspješno voditi. Drago mi je da u studiju mogu pozdraviti mog sljedećeg suvornika, to je član povjerenstva za odlučivanje sukoba interesa Davorin Ivanjek. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Zadnja odluka koju ste donijeli tiče se novog ravnatelja HRT-a i njegove situacije oko koje su žestoko raspravljali i zastupnici u Hrvatskom saboru. Ono što je meni interesantno u ovoj odluci jest da ste vi poprilično, ako to tako mogu reći, programirali korake koje u budućnosti gospodin Šveb mora poduzimati, želi li ostati izvan zone sukoba interesa. Pa prije svega treba reći da je situacija kada neka osoba stupa na položaj dužnosnika ona situacija kada je najbolje reagirati preventivno i zatražiti od povjerenstva mišljenje. I to je dužnosnik napravio i povjerenstvo takvu situaciju pozdravlja. S te strane, znači, povjerenstvo je dužnosniku dalo upute vezane za prijenos upravljačkih prava i prijenos vlasništva na dva trgovačka društva koja su bila u njegovom vlasništvu i sukladno tome i kako vezano za ta dva trgovačka društva treba postupati dalje u obnašanju svoje funkcije. Ono što mene zanima u tom priopćenju posebno, odnosno u toj odluci koja je javno objavljena, osim toga da se on mora u potpunosti izuzeti od bilo kakvog odlučivanja, vidite prilično detaljno i kažete da bi trebao unaprijed definirati koje su osobe koje će sa tim društvima pregovarati, definirati, nadgledati, odobravati sve procese. Zapravo, radi se o dva trgovačka društva sa dvije različite situacije. Dužnosnik je u jednom trgovačkom društvu prenio upravljačka prava s osnove vlasništva, znači u tom trgovačkom društvu je nadalje ostao vlasnik. Mislim da se radi o trgovačkom društvu Media Hub. S druge strane, trgovačko društvo RobaGo više nije u njegovom vlasništvu, znači dužnosnik je prenio vlasničke udjele i de facto onda u tom trenutku u odnosu na to trgovačko društvo više ne postoje ograničenja koja bi postojala da je dužnosnik i nadalje vlasnik tog društva. Vezano za ovo prvo trgovačko društvo, znači postoji apsolutna zabrana stupanja u poslovni odnos tog trgovačkog društva sa Hrvatskom radijom televizijom. To je u postojećem zakonskom rješenju. Tako je. Međutim, postoji mogućnost da će to trgovačko društvo eventualno dolaziti u neke poslovne odnose sa nekim poslovnim subjektima koji su vezani za Hrvatsku radio televiziju. Tada smo dužnosnika uputili da nam se isto tako, ako do takve situacije dođe, obrati. S druge strane, imamo situaciju gdje dužnosnik baš očito je nesporno zbog stupanja na dužnost prenosi vlasničke udjele na trgovačkom društvu u kojem je do sada bio vlasnik 10 godina. I koje ima dugoročnu suradnju sa javnim servisom kojom preuzeo. E sad, taj element povjerenstvo u ovom trenutku nije posebno istraživalo. Činjenica je da je sam dužnosnik u svom zahtjevu za davanje mišljenja se osvrnuo na to da to trgovačko društvo je u poslovnom odnosu i pitao kakvi bi dalje poslovni odnosi u tom smislu trebali biti. I tu je meni posebno interesantno vaše pozicioniranje, odnosno mišljenje koje ste izrekli, a to je zapravo poruka za zakonodavcu. Da, evo, taj primjer je zapravo povjerenstvu, a najbolje je kad primjeri iz prakse ukazuju na neke moguće koruptivne rizike koje bi se mogli pojaviti u budućnosti, poslužio da zapravo temeljem tog primjera, ne govoreći da se ovdje takva situacija dešava, temeljem tog primjera da zakonodavac vodi računa o jednom velikom koruptivnom riziku koji bi u takvoj situaciji mogao proizaći. Što naime, smatrate da bi trebalo? Naime, ako uzmemo u obzir da neki dužnosnik je vlasnik nekog trgovačkog društva s kojim ostvaruje veliki profit, pa ajmo reći primjerice dovoljno da kažemo jedno 200.000 kuna na godišnjoj razini, što bi sigurno predstavljalo i iznos koji je veći nego plaća koju prima. I da dužnosnik u tom trenutku prenosi, pazite, bez ikakve naknade trgovačko društvo koje je vrlo unosno i zapravo egzistencijalno sigurno njemu vrlo bitno, na neku drugu osobu
ili u ovom slučaju se radi i o poslovnom partneru. Međutim, koruptivni rizik u toj situaciji svakako proizlazi, a trebamo reći, povjerenstvo je preventivno tijelo, proizlazi iz te situacije da možda taj prijenos ne bi bio stvaran. Da bi zapravo takav prijenos mogao predstavljati samo jedan fiktivan prijenos, a sve sa svrhom da to trgovačko društvo može i nadalje poslovati sa tijelom gdje dužnosnik obnaša dužnost. To je sada siva zona. Definitivno je siva zona, zakon takvu situaciju nije predvidio i nije riješio. Primjerice, imamo situaciju kada sa trgovačkim društvom u vlasništvu bračnog druga ili djeteta ili s njim povezane osobe posluje sa tijelom gdje dužnosnik obnaša dužnost i ta je načelno situacija dozvoljena. Međutim, ukoliko je trgovačko društvo dužnosnik prenio 2 godine prije stupanja na dužnost na te povezane osobe, postoji apsolutna zabrana, znači, međusobnog poslovanja. Ovdje takvih ograničenja ni takve zabrane nema. Kako vi smatrate da bi se zakon trebao postaviti prema toj situaciji, dakle situaciji u kojoj ste vi suvlasnik društva koje sa nekom institucijom posluje godinama, posluje lukrativno i onda u trenutku kad vi postajete dužnosnik odjednom odlučujete bez naknade formalno pokloniti taj svoj udio nekome drugome. Kažete, postoji strah od toga da je riječ o fiktivnom potezu. Kako bi se po vama zakon trebao tu postaviti? Pa evo, mogao bi zakon pratiti logiku ove situacije prenošenja vlasništva na članove obitelji, gdje zapravo postoji zabrana poslovanja 2 godine. Da li bi takav rok trebao biti toliko velik ili ne, to bi sada bilo na zakonodavstvu. A ono svakako što bi bio jedan minimum koje bi od strane povjerenstva se zahtijevalo, da ipak postoje stanovita ograničenja kao što sada postoje ograničenja sa poslovanjem sa članovima obitelji. Znači da se ne može stupati u te poslovne odnose bez da se obrati povjerenstvu, da povjerenstvo tu situaciju ne razmotri i ne da upute da se spriječi zapravo neka teška povreda odredaba zakona o sprječavanju sukoba interesa. Kažete, ovo je situacija koja do sad nije bilo na ovakav način. Očekujete li da sada možda u ministarstvu sami prepoznaju iz vaše odluke problem koji treba riješiti ili ćete i formalno uputiti sugestiju za zakonsku dopunu? Evo, s obzirom da smo mi bili članovi radne skupine i surađivali na izradi novog zakona, svakako da će povjerenstvo i samo uputiti tu observaciju i nadležnom ministarstvu. Zakon je još uvijek u javnoj raspravi i nadamo se da to pravo vrijeme da se i ta, evo sada, situacija koja se pokazala kroz, znači, neku životnu okolnost implementira i u sam zakon. Nataša Novaković je govorila nakon što je zakonski prijedlog se pojavio u javnosti. Bila je poprilično nezadovoljna, smatra da je to korak natrag. Kako vi doživljavate ovo zakonsko rješenje? Zapravo, osnovni glavni prijepor je vezan za pitanje načela i to ovih etičkih načela iz uvodnog dijela članka 5, sada članka 6 zakona, gdje zapravo su nastali prijepori u radnoj skupini da li je povjerenstvo bilo, je, trebalo bi biti ili nikada nije bilo etičko tijelo. I iz tih prijepora zapravo u radnoj skupini nasuprot stava povjerenstva se zaključilo da zapravo povjerenstvo nikada nije bilo etičko tijelo, s čim se mi nikako nismo mogli složiti. Naime, evo, zakon iz 1998. Zakon o obvezama i pravima državnih dužnosnika propisuje da dužnosnici moraju svoje dužnosti obnašati vjerodostojno, savjesno, odgovorno, imati odgovornost prema građanima i tada u tim odredbama tog zakona od članka 2 do 10, koje je zapravo izvorište kasnije zakona o sprječavanju sukoba interesa, se govori da se za sprječavanje sukoba interesa osniva etičko povjerenstvo. E sad, ove odredbe još malo više razrađene postoje kasnije i u prvom zakonu o sprječavanju sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti i kasnije on aktualnom zakonu o sprječavanju sukoba interesa. E sad, nesporna je činjenica da je povjerenstvo u jednom trenutku zakonodavca bilo prepoznato kao etičko tijelo. Samo se postavlja pitanje, evo, u kom trenutku je onda ono prestalo biti. Dakle, većina radne skupine zaključila da se radi o čisto formalnom upravno-pravnom tijelu gdje bi zapravo se trebalo primjenjivati samo pravo i ne razmatrati neke etičke dubioze ili problemi koji bi u radu nekog dužnosnika mogli nastati. Mnogi su političari bili nezadovoljni povjerenstvom, a mnogi promatrači sa strane su rekli da su nezadovoljni zato što je povjerenstvo na neki način u javnosti prepoznato možda kao institucija koja je nadomještala nedjelovanje nekih
drugih institucija. Je li onda sad ovo sankcioniranje, odnosno kažnjavanje povjerenstva zato što je ukazivalo na neke stvari na koje mnogi u Hrvatskoj ne žele da bude ukazano? Ja bih htio reći da zapravo ta percepcija je pogrešna percepcija. Svrha povjerenstva je prije svega preventivna. I zato se povjerenstvo upravo i zalagalo da ta jedna etička sfera ostane u njegovoj nadležnosti. Povjerenstvo nije tijelo kaznenog progona, niti prekršajnog progona. Prema tome, gdje ćemo pozicionirati povjerenstvo? Da li samo tu administrativno penalnu instituciju gdje ćemo utvrđivati formalne povrede da je neko u nadzornom odboru nije smio biti, gdje onda suštine sukoba interesa ni nema. Često su dužnosnici rekli, pa nisam ja zbog toga u sukobu interesa, niti ja poslujem, niti ništa, ja sam samo tamo gdje nisam smio biti. I zapravo je to točno. On je bio, znači, samo je povrijedio odredbu zakona koja zabranjuje da tamo bude. Ali sad imamo dva momenta tu. Prvo, opet vas pitam, je li ovo kraj povjerenstva ako se svedete doista na administrativca, ako ćete se baviti situacijama poput toga da se sada propituje premijera Plenkovića jer je precijenio prihode svoje supruge de facto u jednoj situaciji? Vezano za imovinske kartice. Pa evo, ja se ne bih složio da će povjerenstvo sada biti samo administrativno tijelo. Jedan od, mogu bi reći, i dobrih pa i jakih alata koji je sada ušao po prijedlogu GRECA u prijedlog, odnosno nacrt prijedloga novog zakona je i deklariranje ad hoc potencijalnog sukoba interesa. Znači, jedne situacije gdje se od dužnosnika traži da sam prepozna dvojbenost situacije, povezanost situaciju gdje ne bi možda mogao biti nepristran i da on sam na primjeren način takvu situaciju deklarira. Zapravo, taj novi institut koji sada ulazi u zakon može biti osnova i polazište zapravo rješavanja svih ovako relevantnih situacija koje bi se mogle naći u sferi van okvira ovih striktnih povreda odredaba zakona o sprečavanju sukoba interesa. Ali možemo li mi to ad hoc deklariranje interesa očekivati da bude na većoj razini od one notorne situacije u Hrvatskoj gospodarskoj, Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj u aferi Borg kad Martina Dalić kaže Zdravko Mariću tebe nema, a on kaže mene nema. To je fonogram. E sada, zakon propisuje, znači, na primjereni način i povjerenstvo ko nadležno tijelo će utvrđivati da li je takva deklaracija, izuzimanje, delegiranje ovlasti na nekog drugog bilo primjereno za pojedinu situaciju. Čak zanimljivo, evo, po povredi odredba, mislim da je to članak 9 sad tog novog prijedloga zakona, postoji mogućnost sankcioniranja dužnosnika ukoliko bi propustio poduzeti takvu radnju. Što je sa, spomenuli ste GRECO, što je sa eventualno reakcijom tog tijela na ovakav razvoj događaja vezan za novi zakonski prijedlog? Ajmo svesti problematičnost novog zakonskog prijedloga to da je propuštena prilika da se ojača povjerenstvo po pitanju sankcioniranja članka 5. Što očekujete od GRECO-a kojim ste se objavili? Možda prije toga samo bih htio reći. Sve je stvar političke volje. Naime, neki od argumenata koji su iznošeni da povjerenstvo nije etičko tijelo su se bazirali na tezi da ne postoji kodeks kao etički kodeks koje bi povjerenstvo primjenjivalo. Takav argument možda se može prihvatiti, ali ako postoji politička volja. U onom prvom zakonu koji sam vam spomenuo iz 98. je bilo naloženo povjerenstvu da donese etički kodeks. Prema tome, ako se željelo ispraviti ove greške koje postoje u zakonu, mogli smo ići tim putem da se onda donese od nadležnog tijela etički kodeks, čiju bi kontrolu povjerenstvo, znači, provodilo. A taj posao saborskim zastupnicima strašno teško pada, nikako recimo da ga dovedu do kraja. S time da ne smijemo zaboraviti, ne radi se samo o saborskim zastupnicima. Radi se o svim dužnosnicima u Republici Hrvatskoj. Nažalost, ovaj zakon je koncipiran onako unisono i dosta se odnosi najviše na dužnosnike državne razine. Međutim, on se primjenjuje primjerice na članove uprava trgovačkih društava. Ali ono što želim reći, znači, što mi se čini da je pogrešan put. Ideja je trenutno da se ide na donošenje pojedinačnih kodeksa na jedinicama lokalne, regionalne, na državnoj razini sabora, vlade i onda će povredu etičkih kodeksa utvrđivati sami dužnosnici. Sami će o sebi odlučivati na temelju jednog od nekoliko stotina kodeksa koje nitko neće propitivati. Upravo tako. A onda ću opet povući paralelu s ovim zakonom iz 98. i 2003. To je upravo ona situacija koju smo imali kada je stupio na snagu zakon o sprečavanju sukoba interesa u obnašanju javne dužnosti, kada su zapravo većinu članova tog tijela su činili saborski zastupnici. I onda se 2011.
isto po preporukama GRECO-a i Europske komisije, Europske unije, shvatilo da takav sustav nije učinkovit, da zapravo kontrolu trebaju vršiti osobe koje su nepristrane i neovisne. U ovakvim situacijama često su se odluke donosile po političkom ključu. Ne moramo objašnjavati što to znači. Nadajmo se možda da će se čuti glas u javnosti sada, barem oko ove poplave etičkih kodeksa koje niko neće kontrolirati. Gospodine Vanjek, za sada vam puno hvala. Čekamo daljni razvoj situacije dok traje javna rasprava o novom zakonu o sprečavanju sukoba interesa. Hvala vama.